Društva za zaštitu životinja, točnije njihovi članovi u zapadnim zemljama, postaju sve agresivniji. Ljubav prema životinjama gotovo je veća od ljubavi prema ljudima. Hrvatska, međutim, još uvijek nema zakon kojim štiti životinje. Nacrt zakona doduše postoji, ali u Zagrebačkom društvu za zaštitu životinja njime nisu zadovoljni. Vlasnice skupocjenih krznenjaka oprez. Uskoro možete postati metom gorljivih aktivista i boraca za zaštitu životinja. Jer vrlo lako bi spomenuti u pomalo pretjeranoj borbi zaštite ugroženih životinskih vrsta mogli posegnuti za oštrim sredstvima, a starije dame zasigurno ne bi htjele voljeni nerc, lisicu ili leoparda vidjeti išaranog bojom za automobile. Međutim, mnogima je jasno kako je potrebno voditi brigu i zaštititi ugrožene i rijetke životinjske vrste. Velike filmske zvijezde poput Brigitte Bardot izjavljuju da je čovjek ubojica životinja. Oštro se napada i Madonna, koja u svom najnovijem filmu naveliko nosi predivne bunde, baš u pravom Evitinom stilu iz 60-ih. Hrvatska, međutim, o tome ne vodi brigu. Jedina smo zemlja u Europi koja nema svoj zakon o zaštiti životinja. Stoga i ne čudi kako nikoga u gradu nećete sresti sa bočicom autolaka u ruci, kako strpljivo čeka elegantnu damu i da joj uništi krznenjak i pritom prospe par prostota u lice. Naravno da neće. Društvo se još dugo će baviti time da bude donesen, da bude stavljen u proceduru, pa donesen zakon o zaštiti životinja. Bilo bi dobro naš nacrt, ali ako to neće ići, mi ćemo ići na kompromis sa komisijom Ministarstva poljoprivrede i šumarstva. Nama je bitno da zakon bude donesen što bolji i da životinje budu zaštićene. Društvo za zaštitu životinja odlučilo je prošlog mjeseca i peticijom pogurati nadležne da donesu taj zakon. Sve u svemu, brojka od 17.000 potpisa u 3 hrvatska grada govori kako i kod nas ima zainteresiranih za brigu, a s druge strane i nemar kojega prolaze životinje. Nacrt zakona o zaštiti životinja već je i napisan, no njime u društvu nisu zadovoljni. Ne mogu pravnici, odlučni su u društvu, napisati zakon bez jednog veterinara ili barem ljubitelja životinja. Oni su sami, ističu, Ministarstvo poljoprivrede i gospodarstva dostavili vlastiti nacrt još u listopadu prošle godine. Na taj nacrt još nisu dobili odgovor. Svrha tog zakona je zaštita životinja od ljudi, naravno. Tim zakonom se utvrđuje odgovornost ljudi prema životinjama. I to svim životinjama, ne samo psima i mačkama, kako se često pomišlja, nego životinjama koje se uzgajaju na gospodarstvima, životinjama koje žive u zoološkim vrtovima, životinjama na kojima se obavljaju znanstveni i drugi pokusi. Možda će se donošenjem toga zakona uskoro voditi bolja briga o životinjama. Hoće li taj zakon pomoći njihovoj boljoj zaštiti, znat ćemo uskoro, jer tek onda bijesni psi neće lutajući ulicama predstavljati opasnost za građane. Nije pretjerano. 1992. godine Još se od 1992. godine Zagrebačko, Riječko i Splitsko društvo za zaštitu životinja te Ministarstvo poljoprivrede i šumarstva zalažu za donošenje zakona o zaštiti životinja. No unatoč tomu što postoji 2 nacrta budućeg zakona, on u Saboru još nije predložen na usvajanje. Stoga u nedjelju na Zrinjevcu Zagrebačko društvo za zaštitu životinja održalo javni prosvjed i potpisivanje peticije kojom se zahtijeva hitno donošenje zakona o životinjama. Prava životinja moraju biti zaštićena zakonom kao i prava čovjeka. Dio je to 14. članka Povelje Ujedinjenih naroda o zaštitu životinja. Hrvatska zakon o životinjama još nema. Istina, postoje 2 prijedloga tog zakona. Jedan je izradila Komisija Ministarstva poljoprivrede i šumarstva, a drugi članovi društava za zaštitu životinja iz Zagreba, Splita i Rijeke. Iako su oba prijedloga zakona slična, postoji neslaganje, i to oko tretmana napuštenih životinja. Ministarski prijedlog kaže da se pronađena lutajuća životinja nakon 7 dana provedenih u prihvatilištu eutanizira. Društva za zaštitu životinja pak umjesto toga predlažu izgradnju stalnog prihvatilišta za napuštene životinje. Očekivali smo suradnju od Ministarstva poljoprivrede i šumarstva, unutar koje komisija je zadužena za izradu teksta zakona službenog. Na primjedbe nikad nismo dobili odgovor. Ministarstvo šuti i povremeno obećaje da će zakon ići u proceduru jedanputa, ali
To se ne događa. Da imamo zakon ne bi se dogodilo ovo što tu vidite. Ovaj pas je nađen prije tjedan dana u Dupcu i niko za njega ne brine, on ima tetovirano uho. Ali vlasnik se još do danas nije javio. Da je zaštitarski zakon na snazi, vlasnik napuštenog psa bio bi kažnjen iznosom između 2.500 i 250.000 kuna, ovisno je li riječ o fizičkoj ili pravnoj osobi. No kako takvog zakona još nema, miševi, mačke i ostale životinje još će živjeti na glavačke, strepeći za svoj život. Osobito od onih koji snažno vjeruju da, na primjer, mačka ima 9 života. Jedan gospodin u Petrovoj tamani mačke sve. Jednostavno ne voli mačke tamani. Onda smo opet pišemo prvo pismo opomene, pa drugo, pa treće, onda idemo na MUP ako treba i dalje. To je za sad sve što se može. Postoje isto ljudi koje ja ne volim, ali ih onda neću šutati, neću im psovati u facu. Zagreb nije premalen. Nije. Nijedan grad nije premalen da bi u njemu svoje mjesto našli, mislim, i našli životinje koje su subića. Odgovornost ljudi prema životinjama kao subićima protkana je kroz sva 54 zakonska članka koja su izradila društva za zaštitu životinja. Zbog čega vi volite životinje? Jer su mi drage. Nemoj drugo. Jer je to najbolji prijatelj što postoji. Jednostavno ih volim. I ne smijemo ih zaboravljati, ne smijemo se loše odnositi prema njima. Trebamo ih zaštititi i prije svega trebamo ih voljeti. Kad naučimo voljeti životinje, onda ćemo moći promijeniti odnos prema njima. No za ovakvu ljubav potrebno je dvoje. Nažalost, niti lijepo vrijeme nije privuklo onu drugu stranu, Ministarstvo poljoprivrede i šumarstva, da se odazove prosvjedu na omiljenom šetalištu gradskih pasa i da tako zajednički sa društvom za zaštitu životinja podupru donošenje zakona o zaštiti životinja. Stoga će psi i ostale životinje morati i dalje biti strpljivi. Glazbena emisija Ritam mladih već punih 30 razlogom. Naime, Zagrebačko, Splitsko i Riječko društvo za zaštitu životinja organizirali su ovaj vikend potpisivanje peticije za donošenje zakona o zaštiti životinja koje Hrvatska još nema. Sve životinje se rađaju jednake pred životom i imaju jednako pravo na postojanje. Isto tako, svaka životinja ima pravo na poštovanje od čovjeka i kao takva ne smije biti izložena okrutnosti ili zlostavljanju. Povelja Ujedinjenih naroda o zaštiti životinja u svojih 14 članaka određuje pravila ponašanja čovjeka prema životinjama. I upravo je taj dokument osnovni kriterij u svim svjetskim zakonima o zaštiti životinja. Hrvatska još uvijek nema takav zakon, pa su društva za zaštitu životinja Zagreba, Splita i Rijeke organizirala potpisivanje peticije kako bi se isti donio. Pogledajmo koje bi trebale biti njegove osnovne odrednice. Zaštićuju se životinje i to od ljudi, utvrđujući odgovornost ljudi prema životinjama. Znači, to nije zakon koji je ciljan na to da zaštiti samo pse i mačke, kao što većina ljudi misle, nego se tim zakonom zaštićuju i životinje koje žive na gospodarstvima, znači uzgajaju se zato da budu ubijene, pojedene, da se od njih za ljude čini odjeća i obuća. Zaštićuju se životinje na kojima se obavljaju pokusi. Životinje koje žive u zoološkim vrtovima, koje imaju neku točku u cirkusima, na izložbama. I konačno utvrđuje se u našem prijedlogu zakona nešto vrlo bitno, a to je djelokrug rada društava za zaštitu životinja. Na potpisivanju peticije zatekli smo i članove Novine Arke, udruge za zaštitu životinja koja egzistira od 1993. godine. Mi smo svakako se pridružili Zagrebačkom društvu za zaštitu životinja prilikom potpisivanja ove peticije, jer mislimo da zakon o zaštiti životinja, koji Hrvatska još uvijek nema, a sve ostale civilizirane zemlje u svijetu ga imaju, da tu peticiju treba potpisati i da taj zakon konačno treba donijeti. Prijedlogom zakona o zaštiti životinja odredila bi se odgovornost ljudi prema životinjama kao subićima. Životinjama po tom prijedlogu nitko ne smije nanositi bol, patnje ili štetu. Mislim da će nam ipak pomoći izaći u susret i u saborskim klupama i da će nas podržati, jer je taj zakon nužan i da se promijeni općenito odnos prema životinjama, da se životinje zaštite od čovjeka i okrutnosti kojima su izložene na bilo koji način. Zakon o zaštiti životinja dokument je koji imaju gotovo sve civilizirane zemlje u svijetu. Nadamo se da je samo pitanje dana kada će se tim zemljama pridružiti i Hrvatska. Tako je. A sada ćemo vas, tako smo naime odlučili, tijekom ovoga tjedna, večeras po prvi put,